U ovoj zadnjoj rečenici današnjeg odlomka iz Evanđelja sadržano je cijelo Evanđelje, cjelina Evanđelja. Samo jedna rečenica opisuje sve. I ovaj događaj je samo proširenje te središnje poruke. A koja je to poruka? Dolazi iz Isusovih usta. To je ona poruka o njemu, tko je on. Sin čovječi dođe potražiti i spasiti izgubljeno. Evo zato je Isus došao na ovaj svijet. Potražiti i spasiti one koji su izgubljeni. Na drugom će mjestu reći ne trebaju zdravi liječnika, nego bolesni. I upravo je to njegova misija, njegov zadatak, njegovo poslanje. Imamo primjer čovjeka koji postaje spašen čovjek. Izgubljeni postaje nađen. To je Zakej, kojega današnje evanđelje opisuje. Bio je nadcarinik po zanimanju. U to vrijeme vrlo unosna služba, ali s druge strane gubi se ime, gubi se čast, ugled među ljudima, u svom mjestu, u svom narodu, kod svojih sunarodnjaka. Jer carinik, a posebno nadcarinik, jest onaj koji surađuje sa vlašću, a vlast je bila tada okupatorska, rimska vlast. S drugim riječima kazano, carinici i nadcarinici bili su suradnici, izravni suradnici režima okupatorske vlasti, neprijateljske vlasti. I zato su u očima naroda držani izdajnicima, otpadnicima, onima koji su nepoželjni. Dobili su etiketu. I Zakej, nadcarinik, u očima ljudi ne stoji dobro. Svi ga smatraju pokvarenjakom, izdajnikom, otpadnikom. Jedno je kako ga ljudi gledaju. Ali ovdje imamo kako Isus gleda. Kako ga Isus susreće. Kako ga Isus doživljava. Kada gledamo njegovo ime, Zakej, onda u našem hrvatskom jeziku mogli bismo to ime prevesti sa nekoliko riječi koje upućuju na značenje tog imena. A to je čist, nevin, pravedan čovjek. Sve suprotnost onomu kako ga drugi doživljavaju. Ni čist, ni nevin, ni pravedan. Ali Isus u njemu vidi onu čistoću koju drugi ne vide. Isus u njemu vidi i prepoznaje pravednost koju drugi ne vide. Pa čak je ni sam Zakej nije vidio. Jer je on zakidao ljude, uzimao je od ljudi. I uvijek mu je bilo malo. Htio je gomilati svoje bogatstvo. I na nepravedan način, i na pokvaren način. Samo da bi bio što bogatiji, što moćniji čovjek. Što veći čovjek. Zanimljivo je u današnjem evanđelju uočiti o Zakeju kada je riječ. Luka evanđelist veli kako je Zakej bio niska stasa. Niska rasta. Bio je mal u odnosu na druge. A on je htio stalno biti velik. I izabrao je jedan pogriješan način kako biti velik. Obično se kaže da niski ljudi imaju kompleks. Žele biti veliki. Tako se govori za Napoleona, da je bio nizak raston i svoju je veličinu htio dokazati osvajajući
kako je on veliki vojskovođa, veliki osvajač. Možda u tomu ima, a i ne mora biti istine u toj tvrdnji. Ali zasigurno ova Zakejeva malenost i tjelesna malenost jest ono što je njega obilježilo. U čitanju iz knjige Mudrosti imamo važnu, opet, istinu o tomu kako je ne samo čovjek malen, nego cijeli svijet je malen u odnosu i gledano prema Bogu. I zato knjiga Mudrosti koju smo slušali veli: sav je svijet pred tobom, Gospodine, kao zrnce praha na tezulji i kao kaplja jutarnje rose što se spušta na zemlju. Ako je sav svijet kao zrnce praha, kao kaplja rose, ako je Zakej tako malen, možemo zaključiti, pa svi smo mi mali pred Bogom. I ne treba se čovjek praviti velikim. Čovjek je mal. Pred Bogom smo maleni. Nitko se ne može uznositi. I ima onaj način kako se postaje velik. To je onaj put koji je Zakej danas u evanđelju slušamo prošao. Mislio je da će biti velik ako ima veliku kuću ili puno kuća, vilu, dvorac. Mislio je da će biti velik ako ima veliko bogatstvo, ako ima veliki položaj, pa je i nadcarinik. Ali ne, on je bio malen. I ostao bi malen da nije susreo Isusa. Susret sa Isusom njega mijenja. Od toga malenog Zakeja postaje veliki Zakej. Postaje važan Zakej. I on sada u toj svojoj veličini, veličini susreta sa Isusom, što čini? Postaje onaj dobri Zakej koji dijeli drugima. Kaže: ako sam koga zakinuo, ma četverostruko ću mu vratiti. Postaje dobri Zakej. Isus je u njemu vidio dobrotu, vidio čistoću, vidio pravednost. I onda kada je Zakej nije osjećao, nije prepoznavao, i kada drugi oko njega to nisu vidjeli. Naš Fraslavko Barbarić, kojega ste neki i osobno poznavali i susretali, a ovdje je djelovao jedno vrijeme i u Čapljini, kasnije u Međugorju, napisao je jednu, između ostalih, jednu knjigu koja se naziva Biseri ranjenoga srca. I tu je donio svjedočenja mladih iz zajednice Čenakolo, koji su u životu ušli u jedno strašno razdoblje gdje su se izgubili, gdje su pali, gdje su i u grijeh i kao ljudi pali doslovce. Nisu se mogli izvući. I kroz zajednicu Čenakolo, kroz molitvu, kroz susret sa Isusom i susret sa samima sobom, oni su se mijenjali. I otkrivalo se u njima ono lijepo, dobro, oni biseri koji su bili zaprljani, biseri koji su bili gurnuti u blato njihova života. I sada su postali novi ljudi. I jedan od takvih je, slušam ovih dana snimljenu njegovu propovijed, a bila je tijekom festivala mladih u Međugorju, Ivan Filipović, koji je isto tako bio u paklu droge, u zlu koje droga nosi sa sobom, na dnu dna, rekli bismo. I onda je, evo, kroz zajednicu, kroz molitvu, kroz susret s Isusom i susret sa sobom, doživio promjenu.
I postao je svećenik. I danas mise drži, propovjeda, svjedoči što je za njega Isus učinio, kako je Isus u njemu prepoznao ne drogeraša, ne griješnika, nego biser. U svakom se čovjeku krije biser. Svaki čovjek nosi u sebi ono plemenito. Svatko je od nas Zakej, ima u sebi ono čisto Božje, onu iskru Božju u sebi. Ima u sebi onaj osjećaj pravednosti i spremnosti pomoći drugom. Ali često je to zarobljeno. Često to od nas samih ili od drugih oko nas nije vidljivo, nije prepoznatljivo. Isus prepoznaje u svakomu ono božansko što u njemu jest. I omogućuje da se to božansko, to plemenito, to čisto, ma koliko god da grijehom bilo nekada zaprljano ili životom prekriveno, dođe do izražaja. Evo to je onaj Zakej na komu su se ostvarile one Isusove riječi zbog čega je sin čovječi došao na ovaj svijet. A njegov dolazak na ovaj svijet, čuli smo, jest da potraži i spasi izgubljeno. Apostol Pavao će reći, od kojih sam prvi ja bio najveći griješnik, izgubljen čovjek. U Zakeju, rekao, prepoznajemo i sliku sebe. Ali odgovor na to i put iz toga stanja jest onaj put koji je Zakej izabrao. Prvo, kada je želio vidjeti tko je Isus. I drugo, kada je učinio sve da vidi Isusa. I treće, kada ga je Isus pozvao k sebi. Da idu u njegov dom i da u njegovu domu unesu to svjetlo koje se ugasilo, utrnulo. Da u njegov dom, u njegov život unesu čistoću, radost, pravednost, dobrotu, dobročinstvo. I da njegov dom postane to mjesto gdje se Bog proslavlja. Taj dom nisu zidovi. Mogu biti, ali nisu jedino. Taj dom je život svakoga od nas, srce svakoga od nas, obitelj svačija. Pozvati Isusa, željeti Isusa i primiti Isusa u svoj dom. Kako bi on onda bio spasitelj i naš, kako bi onda njegovo svjetlo, njegova radost, njegov božanski život, ona iskra, još snažnije sjala i kroz naš život. Amen. Hvaljen Isusi Marija.